Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Aktualna Hrvatska. Nalazimo se ispred ograđenog pristupa Hrvatskom saboru i zapravo glavni ulaz je posljednjih pola godine sa stražnjega ulaza. Ovo je zadnji dan zastupanja Hrvatskog sabora prije ljetne stanke. Ljetna stanka trajati će 2 mjeseca. Danas se po završetku zasjedanja medijima obratio predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković, koji je bio izrešetan različitim pitanjima od mogućnosti obaveznog cijepljenja do te situacije gdje će potporu dobivati samo tvrtke i poduzeća koje imaju više od 70% cijepljenih do ostalih tema. Pa poslušajmo. Kako vidim ovih proteklih nekoliko mjeseci, kako smo radili i dati određene ocjene, a naravno onda da vi postavljate pitanja, ono što vas zanima. Ovo zasjedanje prošlo je naravno u ozračju COVID-19, potresa koji je prvo pogodio grad Zagreb i okolicu, a nakon toga Banovinu i susjedne županije, tako da i način rada i teme koje su dominirale u radu Hrvatskog sabora bile su povezane sa ta dva zla, tako ih moram nazvati, koja su pogodila Hrvatsku. Međutim, Hrvatski sabor kao zakonodavno tijelo odradio je, po mojem mišljenju, dobru ulogu, kvalitetno donijevši potrebne zakone, na vrijeme ih je donio i s te strane mislim da možemo biti zadovoljni. Što se tiče ostalih tema, izdvojio bih raspravu o nacionalnom planu oporavka i otpornosti, isto tako raspravu i izglasavanje strategije o razvoju Hrvatske do 2030. godine, dakle temeljni akti koji će izravno utjecati na život hrvatskih građana u idućem desetljeću. Tu bih posebno naglasio važnost 30 milijardi eura na koje Hrvatska može računati u idućih 10 godina i sada je iznimno bitno da sve svoje kapacitete stavimo u funkciju kako bismo i povukli najveći mogući iznos od tih 30 milijardi kuna. Bilo je još čitav niz zakona i odluka koje bitno utječu na poziciju Republike Hrvatske, na život naših građana. Podsjetio bih da smo izglasali odluku o proglašenju gospodarskog pojasa u Jadranskom moru, dakle jedna tema koja se vukla čitav niz godina, no nakon razgovora i dogovora sa našim susjedima, Italijom i Slovenijom i odlukom Hrvatskog sabora, riješili smo i to pitanje. Glede rada Hrvatskog sabora, imali smo velik broj radnih dana, nismo prestajali s radom ni u vrijeme, sjećate se, najvećeg intenziteta epidemije COVID-19, isto tako za vrijeme potresa mijenjali smo i lokacije, nismo bili samo u zgradi Hrvatskog sabora koja je bila oštećena. Pohvalio bih tu sve, ne samo predstavnike vladajuće većine, nego i oporbu koja je davala svoj konstruktivni doprinos kada su te teme bile raspravljane. Čini mi se da se je kvaliteta rasprava unaprijedila u odnosu na prošli saziv. Mislim da se i kultura govora popravila u odnosu na prošli saziv. Naravno da uvijek ima i teških riječi, ponekad i žestokih rasprava, ali kad gledamo u cjelini, mislim da ovaj saziv Hrvatskog sabora jest određeni korak naprijed u odnosu na ono što je bilo u prijašnjem sazivu Hrvatskog sabora. Evo, toliko za uvod od mene, pa molim pitanje. Što možemo očekivati od jesenskog zasjedanja i postoji li mogućnost izvanrednih sjednica, pogotovo kada govorimo o temi izbora predsjednika Vrhovnog suda? Što se tiče jesenskog zasjedanja, povezao bih to možda sa onim glavnim temama i prioritetima koje Republika Hrvatska ima u idućih 3 ili 4 godine. Dakle, imamo neke velike ciljeve. Prvi na redu jest povezivanje hrvatskog tla i ostvarivanje potpune povezanosti hrvatske države. Dakle, Pelješki most trebao bi biti spojen 28. ovog mjeseca. Dakle, jedno veliko postignuće i jedna velika želja koju smo dugo, dugo godina čekali.
U punoj funkciji most bi bio najvjerojatnije negdje oko ljeta 2022. godine. Naša velika želja i cilj je isto tako vrlo blizu ostvarenju da postanemo dio Schengena u 2022. godini, u 2023. godini dio eurozone i sve bi završilo 2024. nabavom vojnih aviona Rafala. Dakle, zaokružili bi sigurnost i na vanjskim granicama i na hrvatskom nebu, ojačali bi dakle kao vojna sila, što je iznimno važno u okolnostima i vremenu u kojemu živimo. Što se tiče ulaska u euro, paralelno sa velikim izdašnim europskim fondovima i sredstvima, to bi trebalo osigurati monetarnu i financijsku stabilnost Republike Hrvatske i gospodarski rast. I iznimno smo ohrabreni podacima koje smo čuli od HNB-a da prognoziraju rast BDP-a u ovoj godini sa 5,9, digli su procjenu na 6,8. Posebno će biti zanimljivo vidjeti rezultate za drugi kvartal ove godine, jer su najave isto tako vrlo optimistične i brojke su zaista iznenađujuće visoke. Dakle, Hrvatski sabor bit će posvećen tim ciljevima, naravno posvećen i temama povezanim s reformom zdravstvenog sustava, pravosudnog sustava, hrvatske administracije, to su one teme koje nas uvijek okupiraju, moramo u tim dijelovima ostvariti određene pomake, ići prema naprijed da bude bolje. Tako da će biti sigurno dosta posla. Što se tiče izvanredne sjednice, u ovome trenutku ne mogu procijeniti da li će se ona možda dogoditi. DSV je raspisao javni poziv za predsjednika, odnosno predsjednicu Vrhovnog suda, ako se ne varam 6. ili 7. ovog mjeseca. Znači, poziv traje 30 dana do 7. kolovoza. Nakon toga DSV pristigle kandidature šalje ured predsjednika, a onda ured predsjednika traži od Odbora za pravosuđe Hrvatskog sabora i opće sjednice Vrhovnog suda njihovo mišljenje o kandidatima. Kad oni obave svoj posao, vraćaju to onda predsjedniku Republike koji odabire jednog kandidata ili kandidatkinju i šalje u Hrvatski sabor. Nekako mi se čini da teško možemo očekivati da taj proces bude gotov prije kraja 8. mjeseca ili početka 9. mjeseca. Da li će biti potrebe onda u toj fazi za izvanrednu sjednicu ili ne, još mi je rano za prognozirati, vidjet ćemo. Gospodine Jandrokoviću, budući da premijer kaže kako se raspravlja i razmišlja o tome da se uvede obavezno cijepljenje u 3 resora, hoće li to, odnosno treba li se onda ići na zakon, zakonsko rješenje, hoće li možda radi toga biti izvanredna sjednica sabora ili se to može na neki drugi način riješiti mimo zakona i mimo sabora? U ovome trenutku mi još ne znamo kakvu bi formu ta odluka, ako bude donešena, imala. Dakle, znamo sigurno da nećemo ići na obavezno cijepljenje za cijelu populaciju i to se dogoditi neće. A da li ćemo i na koji način regulirati obvezu cijepljenja po pojedinim sektorima, dakle spominje se zdravstvo, obrazovanje i socijala, u ovome trenutku ne mogu sa 100%-nom sigurnošću reći. Dakle, najave postoje, vidimo da ima određenih zemalja koje su donijele takva rješenja, ali kada krene konkretna rasprava i kada vidimo kakvi bi bili konkretni prijedlozi, onda možemo reći kakva je pozicija Hrvatskog sabora. Dakle, ako će se ići u smjeru nekih obaveza koje treba regulirati novim zakonima i koji će od nas tražiti da kao sabor reagiramo, onda ćemo možebitno imati izvanrednu sjednicu. Samo da se nadoveže na COVID, jeste li možda dobili podatak koliko je procijepljeno ljudi u saboru? Zatražio sam od tajništva te podatke i očekujem ih početkom idućeg tjedna. Tako da ću vam onda precizno dati. Vi znate da to je dobrovoljno i ne možete sve natjerati da vam kažu te podatke, pa smo zamolili djelatnike u Hrvatskom saboru zbog organizacije rada, zbog toga da eventualno omekšamo za one koji su se cijepili epidemiološke mjere, dakle da u prostorima gdje su svi cijepljeni ne moraju nositi maske, da možemo drugačije organizirati rad. Tražili smo te podatke i očekujem ih da ćemo ih dobiti početkom idućeg tjedna. U ovih proteklih godinu dana, kao i prijašnjih saziva, ima i zastupnika koji se ne javljaju za riječ, ne čuje ih se, ne vidi ih se, mislim, jesu li građani birali zbog toga i mislite li da oni zarade plaću? Među njima je jedan HDZ-ov zastupnik. Pa ne volim ocjenjivati rad zastupnika jer to nije moj posao. Hrvatski građani i birači su ti koji će procjenjivati kako ko radi.
Naravno da je bolje da je zastupnik aktivan, da daje svoj doprinos, međutim ima dosta gradonačelnika, ima načelnika koji su vjerojatno uspješni u obavljanju tih dužnosti i iz tog razloga im građani daju svoje povjerenje. Dakle, govor u Saboru je samo jedan od elemenata onoga što saborski zastupnik radi. Ponavljam još jednom, dobro je kada je zastupnik vidljiv, kada govori puno, po mogućnosti i pametno, ali očito da građanima to nije uvijek preduvjet da nekoga izaberu. Je li 2 mjeseca stanke previše, predug odmor? Evo, gospodin Bauk je malo prije podsjetio da je svojevremeno SDP tražio da se ili ukine ta stanka ljetna ili skrati, ne mogu sad doslovno prenijeti. Je li previše tih 2 mjeseca, pogotovo u kontekstu korona krize? Evo, zastupnici su danas uglavnom davali izjave da nespokojni idu na taj odmor, da je ostalo puno neriješenih stvari, posebice kada je riječ o koroni, o cijepljenju, da vlada hoće nove represije i tako. Dakle, Sabor je učinio sve što je bilo potrebno kada je u pitanju zakonodavna aktivnost i ne slažem se s ovim ocjenama, one više imaju neki politikansko-demagoški kontekst. Dakle, nemamo mi nikakvih obaveza koje nismo napravili, a da od toga hrvatski građani bi imali eventualno neku štetu, dakle, to nije točno. Što se tiče 2-mjesečne stanke, ona je definirana Ustavom. I uvijek je zanimljivo slušati kolege iz SDP-a kad su u oporbi, onda bi sve napravili, onda kad dođu na vlast ne naprave ništa. Tako i ovdje imali su prilike mijenjati i tu odluku, nismo je do sada promijenili, vidjet ćemo kada dođe do rasprave o promjenama Ustava idući puta, da li će se i ona naći na dnevnome redu, ali u ovome trenutku ona je takva, što ne isključuje, još jednom ponavljam, mogućnost da u slučaju situacija koje traže zasjedanje možemo uvijek sazvati izvanrednu sjednicu. Odgovarali na to, imate li podatke o procijepljenosti u Saboru, kažete da to nije nešto što možete ljude natjerati da vam kažu, a s druge strane u realnom sektoru, dakle, će se morati moći doći do podatka o cijepljenju, koliko sam shvatila, preko OIB-a. Je li to malo diskriminatorno da, dakle, u pojedinim segmentima društva, kada je riječ evo i o Saboru i o javnoj državnoj upravi, da je to u domeni nečije privatnosti, a kada je riječ tamo gdje se daju potpore, onda se mora znati ko se cijepio i to se veže uz potporu. Ovdje će ljudi očito, ako se ne cijepe, moći nesmetano doći na posao i zaraditi svoje plaće. Da, dobro, nije to baš potpuno ista situacija, jer ovdje ljudi ne dobivaju... Ma je, različita je, jer ovdje ljudi ne dobivaju potporu, ovdje dobivaju svoju plaću. Međutim, slažem se s vama da ta ocjena oko diskrecije je jedan klizav teren. Mi smo, dakle, ovdje zatražili od naših djelatnika u Hrvatskom saboru da prijave jesu li cijepljeni ili nisu, kako bismo mogli organizirati posao. Ja očekujem da će ljudi reći, ne zato da bi tim podacima, oni su zaštićeni, išli prema javnosti pojedinačno, nego da bi znali postotak ljudi koji su cijepljeni, jer je i to određena poruka koju možemo uputiti hrvatskim građanima, a s druge strane, zbog internih odnosa unutar samog Sabora, organizacije posla, tajnik Sabora mora znati ko je cijepljen, a ko nije. Dakle, nalazimo se u jednoj situaciji koja traži od nas i osobnu odgovornost. To je ono što je bitno. Ne možemo sve prebacivati na državu. Država je sa svoje strane osigurala cijepivo kao odgovor na COVID. To nismo imali u prvoj godini krize. Cijepivo je osmišljeno zahvaljujući znanosti i ono je danas odgovor koji može smanjiti broj zaraženih i koji može osigurati i kvalitetniji i sadržajniji život i veću zaštitu naših građana i njihovog zdravlja. Što se tiče vezivanja, dakle, potpora i cijepljenja, jako mi je drago da je jučer postignut jedan načelan dogovor između ministra Aladrovića, poslodavaca i sindikata o tome da su potpore vezane za 70% procijepljenih. Dakle, čini mi se da ljudi uviđaju da se ovdje ne radi ni o kakvim zadnjim namjerama, nego se jednostavno radi o tome da država sa svoje strane pomogne, ali i da poslodavac i radnik kroz osobnu odgovornost i osobnu, da li da kažem, žrtvu, jer cijepljenje nije sada žrtva, cijepljenje je odgovor na COVID, dakle da i oni daju svoj doprinos tome da situacija svima bude bolja u Hrvatskoj. Da, ali to je manje od 2%. Što kažete? To je manje od 2%, dakle, ove ljudi koji primaju potporu, čak i da se svi cijepe, to je 2%. Je, ali 2 plus 2 plus 2, pa dođete do 70%. Ne možemo tako, pa...
Pa da, naravno, o tome se i radi. Dakle, kad bi uspjeli potaknuti ljude u zdravstvu, makar čujem podatak da je preko 80% doktora već i cijepljeno. Kad bismo, da, medicinske sestre imaju nešto niži postotak, nadam se da će se, i one su na prvoj crti, one su i ugrožene u konačnici. Nadam se da će se i kod radnika u socijali i kod radnika u obrazovanju postići visoka razina procijepljenosti, svako će dati nekoliko postotaka, ali kad se ti postoci zbroje, doći ćemo, nadam se, do tog željenog broja od 70%. Je li porazan podatak da ministar Beroš vlastite zaposlenike u ministarstvu nije u većem broju motivirao da se cijepe, dakle manje od 35% je cijepio? Ponovo pozivam na osobnu odgovornost i odgovaram sa osobnom odgovornošću. Vidite da ima zemalja nama sličnih koje kažu država je sa svoje strane učinila sve. Dobili ste cjepivo koje su osmislili znanstvenici, dakle možete se zaštititi i mi vam ga dajemo besplatno. Pomažemo gospodarstvu tako da oni sektori koji su ugroženi dobivaju dotacije, subvencije. E sad od vas očekujemo da se cijepite. I to je po meni osobni čin. Ne možete očekivati da država nekog natjera, sami ste rekli da natjeravanje i obveza nije, pa i po meni mislim da nije najbolji način. Dakle, država sada u ovoj fazi treba apelirati, treba tražiti mehanizme kako osigurati da što više ljudi bude procijepljeno, ali ne kroz prisilu, i očekivati od ljudi da pokažu osobnu odgovornost i solidarnost u konačnici. Cijepljenje je danas i čin solidarnosti. Mi, kada se cijepimo, pomažemo cijelom društvu. Pomažemo u zdravstvenom smislu. A dobro, ali tamo rade službenici kao što rade i ovdje u Hrvatskom saboru, kao što rade u nekom drugom ministarstvu, kao što rade u nekoj županiji. Oni za taj čin cijepljenja ne odgovaraju ministru. To je njihova osobna odluka. Dakle, nema... Pa ja bih volio, mislim, volio bih da su... Pa mislim više da bi to trebali diktirati doktori koji po procijepljenosti jesu vrlo visoko, preko 80%, dakle to je zdravstvena struka. Djelatnici u ministarstvu zdravstva nisu nužno zdravstveni djelatnici, niti doktori. Ali ajde sad ovako, mislim i vi imate svoju isto tako ulogu, novinari. I vi isto tako informirate javnost o zlu koje je COVID donio. Pa niko nema pravo vama narediti da se cijepite, barem tako mislim. Ja mislim da u vašim kućama niko vam nije rekao morate se cijepiti, ili možda je, ne znam. Dakle, onda je to čin, ali je to onda čin, to je čin onda vaše... Nije baš ovak fair da ja govorim, a da se vi sad razgovarate. To je čin vaše osobne odgovornosti. Vi ste se odlučili ili se niste odlučili. Dakle, tako i na nekome službeniku, to su službenici koji imaju svoja prava i svoje obaveze. Dakle, ne može njima ministar narediti morate se cijepiti, a pitanje njihove odgovornosti i savjesti je njihovo pitanje. Bilo bi logično da oni kao ljudi koji su u tom resoru pokažu svojim primjerom, ali opet kažem, apelima ćemo ih pokušati uvjeriti, a oni će to napraviti ili ne. Možda samo jedno pitanje oko stožera, puno je ocjena iz oporbe da je problem u stožeru, da su ti ljudi izgubili vjerodostojnost, da im javnost, građani ne vjeruju, da možda bi se tu neke promjene trebale napraviti pa da bi možda to potaklo ljude na cijepljenje. Što vi mislite, evo, bi li trebalo neke promjene u tom stožeru? Stožer nije osmislio i izmislio cijepivo. Dakle, pratimo globalne trendove i vidimo da se ljudi cijepe i u zemljama koje imaju lijeve vlade i desne vlade i centrističke vlade. Dakle, ovo nije pitanje povjerenja u stožer. Ovo je pitanje povjerenja u znanost, pitanje po meni i zdravog razuma i pitanje solidarnosti i osobne odgovornosti. Dakle, ne bih povezivao odluku o tome da li ćeš se cijepiti s time, voliš li ili ne voliš ministra Beroša i stožer. Pitanje je vjeruješ li mu, da li to voliš? Ali možeš mu vjerovati, ali pitanje cijepljenja nije vezano uz povjerenje ministru Berošu. Pitanje cijepljenja je puno šire. Ono je globalno i pratimo trendove u cijelome svijetu i vidimo da neke zemlje imaju vrlo visoku razinu procijepljenosti i da padaju brojke. Dakle, povezuješ logički ono što je dobro i korisno i za tebe osobno i za građane u cjelini. I toliko za još jedno izdanje emisije Aktualna Hrvatska. Toliko zapravo i za ovo proljetno izdanje, to jest proljetni saziv Hrvatskoga sabora. Hrvatski zastupnici, saborski zastupnici vraćaju se u klupe 15.
9. jedino ako ne bude bilo kakvih izvanrednih okolnosti, te njihovo glasanje i njihovo okupljanje bude potrebno. Nadajmo se da neće biti nakon ovih godinu i pol korone i potresa pretjerano šokantnih događanja. Lijep pozdrav i do gledanja.